Hladni zimski mjeseci su iza nas, a priroda se probudila i ponovno odjenula svoj zeleni ogrtač, raznolikim dekorom poput jastučića, stolnjaka, vaza s cvijećem, te unošenjem nježnih nijansi boja i vi možete pustiti proljeće u svoj dom. Dobrodošle promjene u interijer unosimo tradicionalnim proljetnim bojama, nježno plavom, sivim nijansama razigrane žute, rozom te zelenom, čija je uporaba nezaobilazna, pošto je zelena boja dominantna i u prirodi. Pri uređenju doma u proljetnom koloritu može vam pomoći i lesnina uz stručne savjete dizajnerice interijera Jasmin Viner. Dolaskom proljeća i naš dom također treba dašak tog duha. Možemo ga unijeti posebnim detaljima, a jedan od tih je i cvijeće. Cvijeće može biti prirodno, može biti i umjetno. Umjetno je nešto malo povoljnije i bolje u interijeru jer ima duži rok trajanja. Cvijeće možemo staviti i na stol i na namještaj, a danas ga možemo aplicirati na zid u posebnim posudama za cvijeće i posebnim okvirima. Poznato je da je cvijeće unosi svježinu u naše domove i u nas same. Cvijeće je šaroliko, znači u spektru posjeduje sve moguće boje i osvježava nam dan, život i interijer. Cvijeće se može nalaziti kao na aplikacija tekstila, može se nalaziti kao figurativno, kao figura od raznih glinenih materijala i porculanskih dijelova, može se aplicirati i na posuđe i time doprinosi ugođaju našeg prostora sa cvjetnim uzorcima. Duh proljeća u interijer možete unijeti i različitim dekorima, od prozračnih zavjesa koje će propustiti dovoljno sunčevih zraka, raznobojnih jastučića koji će u prostor unijeti šarenilo, pa sve do posteljine ukrašene cvjetnim motivom ili ornamentnim dezenom. Već sam govorila da je cvijeće jako dobar motiv koji se može aplicirati na tekstil. Nove kolekcije koje su izašle i koje su sad u trendu upravo to i pokazuju. Cvijeće može biti stilizirano, može biti kao fotografija, a može biti što prirodnijeg izgleda na materijalu. Materijal može biti bijela podloga ili neka podloga recimo gdje ima makro uzorak, ali bitno je da smo mi iskoristili taj cvjetni motiv i doveli proljeće u našu spavaonicu. Unošenjem tog motiva dobijemo prozračnost našeg prostora, dovodimo novogodišnje doba, nakon duge zime potrebno jedno malo osvježenje. Ali spavaonica ne mora nužno, odnosno posteljina uvijek biti sa cvjetnim motivom i možemo uzeti nekakav karo, recimo osvježavajući zeleni tkaninu gdje ćemo dodati možda jedan do dva jastučića i svejedno ćemo dobiti taj efekt koji unosi proljeće u naš interijer. Odlučite li dom obogatiti novim komadom namještaja, proljetni ambijent upotpunit će stol, stolica ili komoda izrađena od svjetlih vrsta drveta poput hrasta i breze. Za ljubitelje modernog stila prozračnost se može postići uporabom bijele i bež boje te materijalima poput PVC-a i stakla koji će interijer učiniti prostranijim i neće ga opteretiti. Također i vaše jastuke na trosjedima možete preobući u neke proljetne vesele i šarene preslake. Iza mene ovdje su jastuci koji su također na zatvarač i gdje mi možemo dati šivati navlake od odgovarajuće tkanine koje imaju proljetni cvjetni uzorak i time osvježiti naš prostor. I donijet ćemo svježinu u naš dnevni boravak. Čim imamo proljeće, možemo staviti brezov namještaj, znači namještaj od svjetlog drveta, od recimo svjetle bukve može biti namještaj, namještaj može biti također i od bijeljine hrasta. To će sve dodati svježinu u naš prostor svojim tonalitetima i strukturama drvenog dijela. U proljetno vrijeme vunene tepihe zamijenite laganim prostirkama neutralnih boja ili ih jednostavno više ne postavljajte do jeseni. Otvoreni čisti podovi pridonjeće osjećaju prozračnosti i nadolazećih toplih dana. Ako se odlučite za tepihe, možete birati između jarkih proljetnih boja poput ružičaste u stiliziranim cvjetnim ili biljnim oblicima. Ovakvi tepisi su idealni za dječje i mladenačke sobe, za minimalističke dnevne boravke ili blagovaonice. U našem interijeru također možemo intervenirati i drugim materijalima kao što su podne obloge, znači osvježiti taj naš prostor. Zimski tepisi, reći ćemo sad govorimo o tepisima, zimski tepisi, zimske boje su teže, one su vuneni, deblje su strukture i tako dalje, čine zimu ugodnijim. Ali proljetni tepih, on je niskoflorni, može biti i od kože kao što je ovaj ovdje, može biti i u drugim bojama, znači može imati i druge teksture, oslike na svojoj površini. Unošenjem takvog tepiha mi cijeli prostor podižemo, dajemo mu jednu novu energiju i dajemo mu jedno novo ozračje.
Privlači li vas duh starine, šebi šik stil uređenja idealan je za ovogodišnje doba zbog uporabe nježnih pastelnih boja kao i specifičnih proljetnih cvjetnih motiva. Osim namještaja, prostor možete upotpuniti raznim dekorima u ovom stilu, retro lusterima, starinskim jastucima i posteljinom ili škrinjicom s motivima ruže. Proljeće je pravo vrijeme za promjene, stoga osvježite svoj životni prostor i u njega unesite pozitivnu energiju ovog razigranog godišnjeg doba.